verificiramo moju povredu. Četvrtak na dan mrtvi sam izgledano zglob i zaradio zatvoreni trostruki prijelom skočnog zgloba. Biće se ok. I moja isprika jučer što nisam mogao doći mojim prijateljima koji je nemali broj igrova i on bol stranci 365 i gradski zastupnik u Katuši i mome Damiru Čiču i svima s kojima nisam jučer bio. Ja sam iz aerodroma došao 4 sata. Sam ležao u traumatološkoj bolnici. Imamo povijest bolesti pa možete to sve provjeriti. Čujem da se to propovijedaju svakakve priče gdje sam. U Zagrebu se, ja ne mogu nikdo otišao. Bez brige.